Evo, dobro jutro svima sa još jedne zelene čistke. Nadam se da će ovaj primjer danas ovdje s Medvednice pratiti, mislim, slijediti svi u Hrvatskoj. Dakle, ideja čišćenja našeg okoliša, ideja da učinimo lijepu našu još ljepšom, danas se ovdje provodi u djelo. I prije svega zahvaljujem organizaciji događaja s jedne strane, s druge strane svima onima koji su se odazvali. Doista ovakve akcije trebali bi postati pravilo u lijepoj našoj i nadam se da će sljedeća zelena čistka doista uključiti 5% našeg stanovništva, kao što je to ideja zapravo, s obzirom na činjenicu da u ovoj akciji sudjeluje 150 zemalja i da je 2008. godine Estonija uspjela 4% svog stanovništva aktivirati u okviru zelene čistke. Nadam se da će sljedeće godine i Hrvatskoj se dogoditi to isto. Pozdravljam sve one koji sudjeluju u današnjoj zelenoj čistci. Hvala vam puno i nadam se, kažem, još sljedeće godine ćemo se okupiti još veće godine. Mi imamo kao veli problem s Kadirom, ovdje smo odlagali isto da vidim da ovdje u Kadirom pa u moru i ovo ljeto je onda se sve kako smo biti odlagali što ima što puta. I sad je ovako definitivno organiziraniji pristup, upravo zbog toga ministarstvo je postupilo u nekih sljedećih mjesec dana će izaći sa web aplikacijom na koje ćemo moći identificirati sva moguća odlagališta, divlja odlagališta u Republici Hrvatskoj. To je prvi korak, to moramo vidjeti koliko je velik problem s kojim se suočavamo. Ono čega smo svjesni jeste činjenica da dugi niz godina nismo svi zajedno bili svjesni važnosti očuvanja prirode u Republici Hrvatskoj i s obzirom na tu činjenicu u Hrvatskoj su nikad na stotine divljih odlagališta. Danas kada smo svjesni toga da je turizam jedna od naših najvažnijih grana, danas kada smo svjesni važnosti očuvanja okoliša, ta svijest se u zadnjih 20 godina, vjerujem da će se složiti jako digla. Danas moramo apsolutno djelovati odmah kako bi se ta divlja odlagališta sanirala. Upravo u tom smjeru će ići akcija Ministarstva za okoliš i energetike. Mi u narednoj godini, odnosno godinama, namjeravamo izdvojiti određena sredstva upravo u tom smjeru za sanaciju tih odlagališta. Međutim, to je posao, to je akcija u kojoj nam treba pomoć svih, dakle i naših građana s jedne strane, kojih očekujemo prije svega da dijele naše mišljenje, da divlja odlagališta doista jesu ruglo koje nam se više ne smije događati. I s druge strane, isto tako jedinica lokalne samouprave od kojih očekujemo aktivnu participaciju u rješenju problema divljih odlagališta.